središte zbivanja. Vodi vas Saša Kopljar. Dobro večer. Hrvatska vlada donijela je odluku kojom Državnom sudbenom vijeću predlaže imenovanje Marijana Ramuščaka za predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Jučerašnjom odlukom predsjednika Republike Ramuščak je razriješen dužnosti ministra uprave, što se ocjenjuje početkom najavljene rekonstrukcije hrvatske vlade. Današnju je sjednicu pratio Željko Korpar. Dojučerašnji ministar Marijan Ramuščak vrhunski je znalac u području lokalne uprave i samouprave. Bio je jedan od najboljih ministara koji su prošli kroz sadašnji saziv vlade, rekao je premijer. Pretegla je obveza koja proizlazi iz izlaganja predsjednika države dr. Tuđmana u Hrvatskom državnom saboru, u izvješću o stanju nacije. Prema tome, ta obveza nadilazi ono što je interes hrvatske vlade i stoga smo mi sa punom odgovornošću, s punom potporom predložili gospodina Ramuščaka za predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske, uvjereni da on može izvršiti te zadaće, vrlo teške zadaće koje se pred tu sastavnicu hrvatske vlasti stavljaju. Sa sjednice na kojoj niti jednom riječju nije spomenuta očekivana rekonstrukcija ministarstava, izdvajam odluku o određivanju osnovice za mirovinsko osiguranje nezaposlenih osoba. Ta je osnovica koja je dosad bila 1370 kuna izjednačena s najnižom osnovicom za plaćanje mirovinskog osiguranja zaposlenih u iznosu od 1500 kuna. Tim povezanim odlukama jamči se obilnije punjenje blagajne mirovinskog zavoda. Resorni ministar u pauzi sjednice komentirao razloge zbog kojih nije potrebno mijenjati kolektivni ugovor potpisan prošle godine sa sindikatima, obrtnicima i poslodavcima. Najniža plaća ne može biti manja nego što je najniža osnovica za plaćanje doprinosa za mirovinsko i invalidsko osiguranje. Kako je to donedavno bilo 1370, a vlada donijela odluku o najnižoj osnovici za plaćanje doprinosa za mirovinsko i invalidsko osiguranje u iznosu od 1500 kuna, s time se podrazumijeva da je najniža plaća u Republici Hrvatskoj 1500 kuna. Iza zatvorenih vrata vlada je razriješila dvojbu o davanju u zakup zapuštenih zgrada na otocima. Vlasništvo se ne ugrožava, ali istodobno neprihvatljivo da zapuštena ili napuštena zgrada bude leglo guštera, paukova pa čak i zmija usred turističkih naselja. Vlasnik mora odraditi svoj dio posla da to ne bude ugroza drugima, a ako je ugroza drugima i u slučaju da on ne dopusti, zakon je predložen takav, ja se nadam da će i nakon rasprave na Hrvatskom državnom saboru biti prihvaćen, omogućuje da se uđe u posjed, odnosno u korištenje takvog objekta. Prikupljenu naknadu korisnik će isplatiti vlasniku zgrade. Zagrebačko gradsko poglavarstvo dobilo je suglasnost za skraćenje postupka pri ugovaranju radova na uređenju zapadne tribine Maksimirskog stadiona. Približavanje početka svjetskih vojnih športskih igara vladi je bio argument da gradskom poglavarstvu odobri mogućnost izravne pogodbe pri ugovaranju tih radova.